Dobar dan svima još jednom. Evo polako nam kolege ulaze. Ja ipak predlažem da mi polako krenemo. Nadam se da se kolege iz ministarstva slažu. Stvarno jako veliki interes, dosta ljudi nam se prijavilo. Međutim, evo respektirajući vrijeme svih vas koji ste na vrijeme ušli u sastanak, predlažem da ipak započnemo s ovom radionicom. Evo, za sve vas koji me ne znate, moje ime je Dijana Varolec, radim u Hrvatskoj gospodarskoj komori u sektoru za industriju i održivi razvoj. Sve vas lijepo u ime komore pozdravljam i zahvaljujem ministarstvu što je prepoznalo nas kao instituciju kojim zapravo pomaže u informiranju tvrtki vezano uz modernizacijski inovacijski fond. Nadam se da ćete biti zadovoljni ovom radionicom, a sve tehničke informacije daće vam kolege iz PricewaterhouseCoopersa, koja je tvrtka koja pomaže zapravo provesti ovaj projekt ministarstvu. Evo, još jednom lijep pozdrav. Vidim da nam se pridružila i gospođa Matoko Drvar. Evo, pa bih zamolila Natašu Mihoci da preuzme djelomično vođenje ove radionice. Što isključuje ti se majk? Nataša, oprosti, isključuje ti se majk, uopće te ne čujem. Aha. Ne znam. Dijana, jel mogu ja prije nego što se uspije Nataša ponovno uključiti? Može Dunja, ali evo kaže mi kolegica da ona Natašu čuje, dakle neki ju čuju, a neki ne. Ja ne znam, pretpostavljam da ni vi ne čujete. Ni ja ne čujem Natašu, ne. Da, pa evo ja molim onda kolege koji sjede pored Nataše, jer ima ih, da probaju na neki način ili na drugo računalo otići, a evo prepuštam riječ onda vama jer pretpostavljam da vas svi čuju. Pa ja se nadam, evo nek slobodno kaže ako me netko ne čuje. Dakle, ja bih vas pozdravila naravno ispred Ministarstva gospodarstva i održivog razvoja, ispred Uprave za klimatske aktivnosti koja u velikom dijelu zapravo i vodi poslove vezane uz modernizacijski fond zajedno sa našom upravom za energetiku. Svi znate da u okviru Europskog zelenog plana i novog paketa koji je predstavljen ovo ljeto, Fit for 55, pred nas se stavljaju ambiciozni klimatski ciljevi koji zahtijevaju transformaciju cjelokupne ekonomije, dakle to uključuje naravno i industriju i u konačnici i cjelokupnog društva. Upravo je sada u tijeku izrada 5-godišnjeg operativnog akcijskog plana koji će raspisati koje su to prioritetne mjere za provedbu naše strategije niskougljičnog razvoja koja ima doseg do 2030. godine i pogled do 2050. Kao i svih mjera koje su vezane uz integrirani nacionalni energetski plan Republike Hrvatske za razdoblje od 21. do 30. godine. Te mjere će zapravo se dimenzionirati tako da postignemo veće smanjenje emisija do 2030. godine, dakle da damo svoj obol zapravo ovom ukupnom europskom cilju od -55 i da u konačnici onda
postignemo klimatsku neutralnost do 2050. godine, kako bi se zapravo uskladili sa novom raspodjelom napora koja je zapravo na neki način podijeljena na države članice Europske unije i na nove sektorske ciljeve koji će biti definirani prvenstveno za energetiku, zatim za promet, zgradarstvo, industriju i u konačnici i za poljoprivredu. Kako bi se naše gospodarstvo i društvo putem te pravedne i konkurentne tranzicije, koju zapravo od milja zovemo zelenom tranzicijom, ostvarilo i kako bi nas dovelo do tih klimatskih ciljeva koje smo si zacrtali, upravo taj paket Fit for 55, odnosno u Hrvatskoj ga komuniciramo pod imenom Spremni za 55, sadrži jedan niz zapravo međusobno povezanih zakonodavnih akata koji će se jedan po jedan polako uvrštavati i u naše zakonodavstvo. U narednom periodu očekuju nas revizije 8 postojećih zakonodavnih akata i još 5 potpuno novih zakonodavnih prijedloga, a sve zato da bi se uskladili, dakle, sa tim zadanim klimatskim ciljevima. Očekuju nas novi izazovi također i sa uvođenjem jedne od tih 5 novih mjera, a to je mjera za graničnu prilagodbu emisija ugljika kao alternativna mjera za ublažavanje rizika od istjecanja ugljika, koja je isto tako trenutačno u razmatranju s naše strane. Svrha ovog čitavog paketa je zapravo nastaviti graditi i ojačati postojeći sustav za trgovanje emisijama, takozvani EU ETS, s kojim ste svi vrlo dobro upoznati, i njegov cilj je za 61% smanjiti u usporedbi sa razinama iz 2005. godine. On doprinosi smanjenju emisija stakleničkih plinova na troškovno učinkoviti način i omogućuje da se ostvareni prihodi od dražbe zapravo iskoriste upravo za poticanje te niskougljične tranzicije u državama članicama i on je zapravo u tom smislu i jedan od financijskih mehanizama iz kojeg je uspostavljen i modernizacijski fond. Eto, toliko za uvod, a ja sad prepuštam riječ vama, Dijana, naravno, i kolegicama koje će vam dati onda i detaljnije informacije. Želim vam dobar rad danas i vjerujem da svi zajedno imamo zaista puno toga novoga i za čuti i naučiti. Puno hvala, Dunja. Evo, ispričavam se zbog tehničkih problema, ali kolegica nam je jednostavno ispala iz sastanka. Sad ćemo joj dati ponovo pravo da krene sa prezentacijom. Nadam se da će sada sve funkcionirati kako treba. Nataša, nadam se da je sada sve ok. Nataša, jel se čujemo? No. I dalje te ne čujemo. Odnosno, neki te očito čuju, a neki ne, ali ne znam zašto. U svakom slučaju, čujemo se sad? Da. Mislim da je na redu gospođa Grgasović sa prezentacijom Ministarstva gospodarstva, pa onda predlažem da krenemo dalje. Može, hvala. Višnja, izvoli. Dobar dan, jel me svi čujete? Čujemo te izvrsno, samo izvoli. Super, hvala, sve vas lijepo pozdravljam u svoje ime i pred Ministarstva gospodarstva i održivog razvoja. Evo, ovo je još jedan u nizu događaja gdje ćemo vas informirati o mogućnostima financiranja, a za sve one izazove koji se stavljaju i stroga smanjenja emisija stakleničkih plinova zbog Europskog zelenog plana i ovog paketa Spremni za 55, koji je spomenula već ravnateljica Dunja Mazoko-Drvar, a koji je bio predstavljan u srpnju ove godine. Mogu sljedeći slajd, molim. Dakle, taj zakonodavni paket zapravo mijenja sve i uvodi dekarbonizaciju u sve sektore koji su izvori emisije stakleničkih plinova, stavlja strože zahtjeve pred industriju, a uvodi u sustav trgovanja i pomorski promet, cestovni promet i zgradarstvo.
Naravno, kako bi se mogli prilagoditi, tu će nam trebati provoditi stroge mjere koje mi sada ugrađujemo u naš akcijski plan za provedbu integriranog energetskog i klimatskog plana, strategije niskougljičnog razvoja do 2030. s pogledom na 2050. koja je usvojena u lipnju ove godine i naravno strategije energetskog razvoja. Napravili smo u međuvremenu i studiju za postizanje većih smanjenja emisija stakleničkih plinova i postizanje klimatske neutralnosti Republike Hrvatske u 2050. godini. I zapravo akcijski plan, u akcijski plan ćemo ugrađivati strože mjere kako bi nas se stavilo na put da možemo ispuniti te zahtjeve koje iz ovog paketa. Naravno, sa sektorima razmatramo koji su to zahtjevi, koji sektori i na koji način će biti pogođeni i radimo analizu što je potrebno i koja financiranja u pojedinim sektorima će biti nužna. Sljedeći slajd, molim. Prema niskougljičnoj strategiji imali smo određeno kolika smanjenja su moguća sa scenarijima koji su tamo utvrđeni, jedan manje i jedan više ambiciozni scenarij i tu su moguća smanjenja emisija od 36,7 po ambicioznijem scenariju do 2030. godine, ali naravno mi trebamo gledati ove ambiciozne ciljeve i tu nam je mogućnost za niskougljično, ono što Republika Hrvatska može postići 48,2% do 2030. godine. Sljedeći slajd, molim. Naravno, sve to stavlja velike zahtjeve za financiranje za provedbom projekata, ali usporedo sa tim zahtjevima dolaze i različiti izvori financiranja s kojim današnji dan je posvećen modernizacijskom fondom i inovacijskom fondu, ali mi vas sada želimo upoznati i sa drugim mogućnostima. Znači, Republici Hrvatskoj će biti na raspolaganju fond za pravednu tranziciju. Odabrane su dvije regije, Sisačko-moslavačka županija, Istarska kao regije sa najvećim emisijama, pa slijedom toga bi se provodile mjere za smanjenje emisija i prevođenje tih regija na niskougljični razvoj. Dalje, tu je nacionalni plan za oporavak i otpornost koji će se primjenjivati u razdoblju od 2021. do 2026. godine. Tamo nisu obuhvaćena postrojenja koja su uključena u sustav trgovanja, međutim, on uključuje planirane reformske mjere i aktivnosti kroz komponentu otporno, zeleno i digitalno gospodarstvo, gdje je financiranje namijenjeno izravno poduzećima kroz dodjelu bespovratnih sredstava ukupne vrijednosti 2,86 milijardi kuna usmjerena na tranziciju gospodarstva prema energetski resursno učinkovitom gospodarstvu te na inovacije, razvoj i primjenu novih digitalnih tehnologija. Znači, tu će se ići na potporu poduzećima za tranziciju na energetski resursno učinkovito gospodarstvo, za što je usmjereno 1,9 milijardi kuna i bit će usmjereno na energetski intenzivne industrije, metaloprerađivačku, tekstilnu, prehrambenu, kemijsku, građevinsku, drvno-prerađivačku industriju. Pri tome potpore će se dodjeljivati za ulaganja kao što su primjerice energetska učinkovitost i demonstracijski projekti, integracija obnovljivih izvora energije, solara i ostale vrste energije, potpora proizvodnim procesima prihvatljivim za okoliš, promicanje upotrebe recikliranih materijala kao sirovina i tako dalje. Pozivi
objava poziva će uslijediti u drugom kvartalu 2022. godine. Dakle, danas ćete još čuti o inovacijskom fondu. Isto tako tu imamo druge međunarodne multilateralne financijske mehanizme kao što je Norveški koji ima za cilj povećanje energetske učinkovitosti, isto tako udjelo obnovljivih izvora energije. Dalje tu slijedi plan korištenja sredstava od dražbi od 21. do 25. sukladno tome čemu će se objavljivati pozivi za financiranje mjera obnovljivih izvora energije, energetsku učinkovitost, energetsko siromaštvo, promet, neenergetski sektor, znači isto tako imamo obuhvaćenu industriju, prilagodbu klimatskim promjenama i istraživanje i razvoj i financiranje projekata u trećim zemljama. Procijenjena sredstva su na 2,9 milijardi kuna, međutim ta sredstva će biti, obzirom da je porasla cijena jedinica, i veća. Dalje, na raspolaganju će nam biti Europski strukturni investicijski fondovi, momentalno je u tijeku njihovo programiranje i naravno mi tu samo možemo, Hrvatskoj je na raspolaganju omotnica od 120 milijardi kuna, međutim sad ako mi računamo da bi 30% trebalo ići za zelenu i klimatsku tranziciju, tu je procijenjeno onda na nekih 36 milijardi kuna, ali recimo za davanje podrške prelaska na niskougljični razvoj industriji, to će se provoditi u tematskom cilju Pametnija Europa i ministarstvo će intervenciju usmjeriti na jačanje istraživačkih inovacijskih kapaciteta poduzetnika, MSP-ova i velikih poduzeća i korištenje naprednih tehnologija, iskorištavanje prednosti digitalizacija, povećanje rasta i konkurentnosti MSP-ova i za Mingorje u tematskom cilju Pametnija Hrvatska utvrđena indikativna lokacija 4,99 milijardi kuna, a od toga je za bespovratna sredstva planirano 3,59, dok je za financijske instrumente namijenjeno 1,4 milijarde kuna. Isto tako... Pardon, Višnja, pretpostavljam da se treba vrtiti slajd. Ja te samo molim, nemoj zaboraviti reći da ti okrenemo i slajd. Može, sljedeći slajd. Da, to je na sljedećem slajdu, istina. Hvala. Evo, to je tu. Znači, Europski strukturni i investicijski fondovi. S tim da želim spomenuti što nije tu navedeno, ali što je u okviru paketa Spremni za 55 bilo predstavljeno je isto socijalni fond koji je namijenjen za pokrivanje troškova tranzicije u sektoru zgradarstva i sektoru cestovnog prometa koji se sad uključuju u sustav trgovanja i tu je kao prema prvim procjenama za Hrvatsku predložena omotnica od 1,5 milijardu tisuća eura, s tim da negdje oko 500 milijuna eura će biti na raspolaganju u razdoblju do 2027. a dok do 2032. još milijardu eura. Tako da iz ovoga što vidite, ove sve informacije sam vam htjela dati zato što smo vidjeli veliko zanimanje i za modernizacijski i za druge izvore financiranja, tako da ćemo i u narednom razdoblju organizirati i za sve te instrumente radionice kako bi vi imali pravovremenu i točnu informaciju o mogućnostima za financiranje mjera. Sljedeći slajd, molim. Dakle, ovo područje je regulirano direktivom o sustavu trgovanja kojom je uspostavljen modernizacijski fond. Njezinom izmjenom iz 2018. godine, međutim sada sa ovim paketom se to dodatno mijenja, a na način
da će se modernizacijski fond pojačati sa dodatnim financijskim sredstvima. Isto tako, modernizacijski fond regulira provedbena uredba komisije za utvrđivanje načina funkcioniranja modernizacijskog fonda. U Republici Hrvatskoj su te odredbe uključene u Zakon o klimatskim promjenama i zaštiti ozonskog sloja, gdje Višnja, nestao vam je zvuk. Višnja, izgleda da vam je u dvorani linija blokirana, odnosno zblokirani ste nam, jednostavno smrznuti. Trebali bi se ponovo probati uključiti. Evo, sad vas čujemo, Višnja, može dalje. Odlično. Sljedeći slajd, molim. Oprostite, Dijana, Višnja, isključite sliku iz dvorane. Da te samo čujemo, a da te ne vidimo, bit će vjerojatno bolje. Može. Evo, sreća je u ovom ministarstvu za provedbu svih aktivnosti vezano za modernizacijski fond, za njegovu primjenu zaduženo je ovo ministarstvo, uprave za klimatske aktivnosti i uprava za energetiku, gdje smo zaduženi za uspostavu cijelog tog pravno-institucijskog okvira, a sama praktična provedba ići će putem Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost, jer je Zakon o klimatskim promjenama propisano da se financijska sredstva koje se Hrvatskoj uplaćuju dostavljaju na poseban račun fonda, a koji će onda vršiti plaćanja za projekte koje ćemo prijaviti. Sljedeći slajd, molim. Ovo ste već dobili informaciju da je Hrvatskoj ukupno u razdoblju do 30. na raspolaganju skoro 5,5 milijardi kuna, a vidit ćemo sad koliko će se to znači još pojačati sa ovom novom izmjenom direktive o kojoj se predlaže da se dodatno pojača modernizacijski fond. Sljedeći slajd, molim. Znači, sljedeći koraci koji su pred nama je završetak zajedničkog projekta financiranog od strane Europske komisije koji provodimo zajedno sa konsultantima PricewaterhouseCoopersa i koji su nam napravili, koji su organizirali današnju radionicu. Isto tako koji su napravili podloge, kasnije ćemo prezentirati i dali neke prijedloge što bi se financiralo putem modernizacijskog fonda, a uzimajući u obzir već ono što je Republika Hrvatska predložila da će se financirati u okviru i ovih drugih mehanizama koji su nam na raspolaganju, o kojima sam vam govorila malo prije. Republika Hrvatska je obavezna do 30. studenog dostaviti neobvezujući pregled ulaganja Europskoj investicijskoj banci i odboru za ulaganje. To smo obavezni raditi svake godine,
gdje dajemo popis mogućih ulaganja i da bi taj popis mogli dostaviti, mi ćemo sljedeći tjedan objaviti javni poziv za iskaz interesa za dostavu neobvezujućih pregleda ulaganja. Za to bi molila, nakon što se pojavi taj poziv, znači želimo dobiti od vas informacije o projektima sa ciljem smanjenja emisija stakleničkih plinova, a koji su u fazi gotovosti, znači da se mogu financirati po financiranju, da se mogu početi primjenjivati u sljedeće 2 godine. Znači, zato je potrebno da već imaju neku dokumentaciju, da su u nekoj fazi gotovosti, a da nisu samo u fazi idejnog rješenja. Isto tako, na čemu sada radimo, je na izradi objava programa za ulaganje, zato što u sljedećem razdoblju nećemo ići na predlaganje odboru za ulaganje pojedinačnih projekata, nego programa, kao što je recimo davanje potpora za investicije u obnovljive izvore energije u industrijskim postrojenjima, i onda ćemo za takav program napraviti program državnih potpora, i nakon što dobijemo pozitivan odgovor od strane odbora za ulaganje i Europske investicijske banke, nakon toga znači ćemo onda vrlo jednostavno provoditi taj program i neće nam biti potrebne dodatna odobrenja. Tako ćemo napraviti niz takvih Višnja, prosti, ali mi smo te ovu zadnju rečenicu ponovno izgubili, barem te ja nisam čula. Sad čini mi se da te sad čujemo, probaj molim te. Da, čuje se. Znači, ne znam sad koji dio vezano za uredbu, jel, Dijana? Pa čuli smo te zadnje za program koji ćete provoditi, barem sam ja tako čula. Ok, znači namjera nam je ne davanje odboru za ulaganje prijedloga pojedinačnih programa, nego pojedinačnih projekata, nego programa kako bi cijeli taj onda sama provedba išla lakše i ne bi mi trebali onda odobrenje i program potpora za svaki pojedinačni, nego velim za cijeli jedan program, jer na koncu napravili smo analizu i ono što vidimo zapravo su svi ti projekti vrlo slični, može ih se okrupniti u niz programa i to nam je namjera napraviti. Također nam je sljedeći korak završetak i usvajanje uredbe o mehanizmima financiranja u okviru sustava trgovanja, gdje ćemo onda propisati na koji način će se taj opće primjena modernizacijskog fonda vršiti u Republici Hrvatskoj, i eto, to smo negdje predvidjeli za početak sljedeće godine. Ja vam se zahvaljujem na pažnji, to je sve, i naravno tu ćemo biti za vas za odgovaranje na pitanja koje imate. Hvala puno gospođi Grgasović. Evo, nastavit ćemo dalje. Hvala svima na razumijevanju što zbog ovih tehničkih poteškoća malo nam se i sporije izmjenjuju slajdovi. Dakle, sad ćemo predstaviti same rezultate projekta kojeg smo proveli, naravno u suradnji sa Europskom komisijom i sa Ministarstvom gospodarstva i održivog razvoja. Kolega Zdeslav Matić i ja ćemo vam zapravo predstaviti kako je taj proces tekao, ali ono što je za vas naravno važnije kao potencijalnim korisnicima sredstava, bespovratnih sredstava modernizacijskog fonda, koji će se projekti moći financirati iz modernizacijskog fonda u Hrvatskoj.
S obzirom da je već puno rečeno o ovom samom strateškom okviru, neću puno duljiti. Naravno da je modernizacijski fond samo jedan od alata kojima se zapravo pokušava ostvariti, dakle, cilj klimatski, odnosno vizija klimatski neutralne Europe do 2050. godine. Ono što je specifično kod samog modernizacijskog fonda jest da se samim državama članicama korisnicima prepušta odluka o tome na koji način i kroz koje modalitete će koristiti sredstva modernizacijskog fonda. Ono što sada znamo da će biti primjenjivo u Republici Hrvatskoj jest da će se modernizacijski fond koristiti putem bespovratnih sredstava. Dakle, to je još uvijek preferirani oblik potpore i bespovratna sredstva, dakle, će biti dodjeljivana korisnicima, odnosno onima koji će provoditi svoje projekte. Isto tako, sredstva modernizacijskog fonda se mogu dodijeliti za pojedinačne projekte ili putem višegodišnjih shema, odnosno programa većem broju projekata. Dakle, to je ono što mi zapravo zovemo pozivi na dostavu projektnih prijedloga, odnosno sheme za dodjelu bespovratnih sredstava. Programi su, dakle, oni skupovi koji obuhvaćaju projekte sa zajedničkim značajkama, koji traju dulje od godinu dana, provode se na nekakvoj nacionalnoj ili regionalnoj razini i cilj im je pružiti potporu za više od jednog javnog ili privatnog subjekta koji predlaže projekt. Dakle, druga značajka modernizacijskog fonda u Republici Hrvatskoj je da će se opet većina sredstava dodjeljivati putem programa. Dakle, iako još uvijek postoji ovaj modalitet da se dodijele sredstva pojedinačnom projektu, većina će biti putem samih programa. Kada govorimo samo o prihvatljivim ulaganjima, dakle, razlikujemo prioritetna ulaganja i neprioritetna ulaganja. Za prioritetna se mora osigurati 70% sredstava iz modernizacijskog fonda, dakle, na tim ulaganjima je najveći naglasak. Radi se o proizvodnji i korištenju električne energije iz obnovljivih izvora, poboljšanje energetske učinkovitosti, pohranu energije, modernizaciju energetskih mreža i podrška pravednom prijelazu, dakle, u regijama koje su ovisne u ugljiku. Dakle, to su ona ulaganja na kojih će najveći dio sredstava modernizacijskog fonda se koristiti, međutim, postoji mogućnost i financiranja neprioritetnih ulaganja, a koja svejedno, bez obzira što ne pripadaju ovim područjima, mogu doprinijeti modernizaciji i ciljevima modernizacijskog fonda, samo što je onda procedura odobravanja tih ulaganja nešto kompleksnija i traje dulje. Što se tiče samog upravljanja modernizacijskim fondom, države članice ga provode na vlastitom teritoriju i kao što ste već čuli od gospođe Grgasović, dakle, država članica preuzima odgovornost i za programiranje i za provedbu samih modaliteta dodjele sredstava i podrške iz modernizacijskog fonda. Međutim, tu postoje još, dakle, određene uloge koje su nama jako važne i za koje nam je važno zapravo reći na koji način sudjeluju. Tu su Europska investicijska banka koja provodi aukciju naknada iz kojih se financira modernizacijski fond, sudjeluje zapravo u provjerama je li ulaganje određeno prioritetno ili neprioritetno i provodi svoje financijske i tehničke dubinske analize, te prenosi na kraju odgovarajuće sredstva prema državama korisnicima fonda na temelju odluka komisije. Ovdje i Europska komisija ima značajnu ulogu kroz donošenje odluka o isplati, dakle, i predsjedavanjem odbora za ulaganje, odborom za ulaganja i ostalim zapravo važnim aktivnostima. Odbor za ulaganja je sastavljen od 10 predstavnika država korisnica, jedan po svakoj državi članici. 3 predstavnika država članica koje nisu korisnice na prijedlog država ne članica i predstavnik Europske komisije i Europske investicijske banke, koji se, dakle, sastaju 2 puta godišnje kako bi donosili zapravo odluke o financiranju neprioritetnih ulaganja. To se sada zvuči ovako malo kompleksno, pa ćemo sad grafički predstaviti da vidite da je zaista kompleksno, odnosno da pojasnimo zašto je možda postoji određeno trajanje cijele te procedure od, dakle, samog programiranja do odobravanja financija, odnosno bespovratnih sredstava određenim projektima.
Dakle, korak po korak procedura ide na sljedeći način. Prvo, ministarstvo objavljuje poziv za iskazivanje interesa kako bi uopće imalo pregled nad ulaganjima i to je ono što se, dakle, prikupljaju podaci putem upitnika koji su se prikupljali, dakle, prošle godine i koji će se prikupljati ove godine, kao što je gospođa Grgasović rekla. Dakle, na temelju toga ministarstvo ima pregled onih ulaganja koji su trenutno spremni, dakle, nekakvih investicijskih potreba trenutačno, naravno koje su u skladu s ciljevima modernizacijskog fonda. Nakon toga predstoji priprema i objavljivanje investicijskih prijedloga. Zatim država članica podnosi EIB-u, Odboru za ulaganje u Europskoj komisiji, prijedlog ulaganja koje mogu biti u obliku višegodišnjih shema ili pojedinačnih investicija i projekata koji opet mogu pripadati ili prioritetnim ulaganjima ili neprioritetnim ulaganjima. Nakon što EIB potvrdi status radi li se o prioritetnom ulaganju ili ne, pa onda prema toj proceduri obavlja dodatne provjere, Europska komisija donosi odluku o isplati i tek nakon toga se zapravo objavljuje javni poziv za dostavu projektnih prijedloga putem Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Dakle, svrha je nekako da predstavimo da postoje koraci i procedura koja se mora slijediti da bi konačno došli do onoga što naravno sve vas najviše zanima, a to je poziv na dostavu projektnih prijedloga na koje možete prijaviti konkretno svoj projekt. Dakle, sada se nalazimo u okviru ove procedure. Ono isto što znamo da vas zanima i što nam je prvi sljedeći korak jest upitnik o spremnosti projekata za financiranje iz modernizacijskog fonda. Dakle, svaka država članica do 30. studenog mora podnijeti za sljedeće 2 kalendarske godine pregled ulaganja, odnosno investicijske potrebe i to je ono, dakle, što vam je već najavljeno od strane Ministarstva gospodarstva i održivog razvoja da će vrlo brzo postati aktualno. Dakle, poanta toga je stvoriti bazu projekata i uvide u potrebe gospodarstva prije svega kako bi se mogla planirati sredstva modernizacijskog fonda i same investicijske potrebe. Dakle, to samo po sebi nije poziv na dostavu projektnih prijedloga, nego je to jednostavno pregled spremnih projekata investicijskih potreba u određenom trenutku i to je ono što će se, dakle, svake godine ponavljati kako bi se utvrdilo koje su to investicijske potrebe. Što se tiče samo evaluacije i odabira, poslije ćemo naravno predstaviti koji su to, dakle, područja ulaganja za koja će biti namijenjena sredstva modernizacijskog fonda, ali bitno je naglasiti da će kroz svaki poziv na dostavu projektnih prijedloga zapravo se provoditi administrativna provjera prihvatljivosti i usklađenosti s pozivom na dostavu projektnih prijedloga, a zatim će slijediti tehnička evaluacija na temelju kriterija koji su vrijednost za novac, tehnička održivost, doprinos ciljevima modernizacijskog fonda i to poglavito u smislu uštede energije, smanjenja emisija CO2 i dodatno instaliranih kapaciteta obnovljivih izvora energije i dodatno će se, dakle, vrednovati temeljem kriterija koji uključuju primjerice lokaciju, razinu inovativnosti ili širi, recimo, doprinos lokalnom zapošljavanju, ovisno o odredbama svakog pojedinačnog poziva na dostavu projektnih prijedloga. Dakle, poziv na dostavu projektnih prijedloga će objavljivati Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost na svojim stranicama. Planirana je dinamika da više puta godišnje budu zapravo dostupni pozivi, ali to ćemo naravno vidjeti sada kada krenu prvi pozivi, što će biti najoptimalnije i za provoditelje zapravo poziva, ali i za vas kao prijavitelji i krajnje korisnike bespovratnih sredstava. Dakle, sve bitne informacije o prihvatljivosti, aktivnosti, troškova bit će definirani samim pozivima, dakle, iza kojih naravno stoji odobren program državnih potpora. S obzirom da vidim odmah pitanje, naravno uvijek šaljemo prezentaciju svim sudionicima, tako da se ne morate oko toga brinuti, bit će vam dostavljena prezentacija. Ono isto što je za vas kao prijavitelje dosta možda interesantno za znati, dinamika isplate sredstava krajnjim korisnicima. Ono što smo u okviru ovog projekta predvidjeli je jedan dosta
zapravo zanimljiv model koji sigurna sam će biti svima vama na neki način jako dobar jer omogućuje zapravo prvu uplatu od 40% kao predfinanciranje. Dakle, time se zapravo olakšava nositelju projekta likvidnost i znamo da inače u provedbi EU projekata to predfinanciranje zna biti dosta problematično. Dakle, predviđena je prva uplata nakon potpisivanja ugovora o financiranju, druga uplata nakon početka faze izgradnje. Dakle, tu će morati nositelj projekta prezentirati potpisane ugovore, primjerice o izvođenju radova i slično i uspješno finaliziranje prethodnih faza. Dakle, to je isto nešto što će biti propisano detaljno samim pozivima. I treća je isplata nakon što nositelj projekta predstavi neovisnu reviziju, to je za ove neke veće projekte ili valjano izvješće o isporuci i kojima se zapravo dokazuje da je projekt završio i da je učinkovito postigao one ciljeve koji se tiču ciljeva modernizacijskog fonda, to je dakle smanjenje emisija CO2, instaliranje novih kapaciteta obnovljivih izvora energije i slično. Dakle, to je ono što će itekako biti kao model zapravo isplate sredstava olakšati samu provedbu projekata jednom kada se oni odobre. Još bih samo željela napomenuti što se tiče samog procesa programiranja u Republici Hrvatskoj, on je trajao kroz ovaj projekt 10 mjeseci. Kao što je spomenula gospođa Grgasović, ono što je traženo zapravo od samog davatelja sredstava, to je naravno Europska unija, da postoji određena raščlamba koji instrument se koristi za koju vrstu aktivnosti. Zbog toga je naravno proces programiranja modernizacijskog fonda bio zavisan i od programiranja nacionalnog plana oporavka i otpornosti fondova iz višegodišnjeg financijskog okvira i slično. I ono što je bila glavna podloga za programiranje su investicijske potrebe koje su uočene u samom gospodarstvu. Dakle, na temelju informacija koje su stizali iz industrije, dakle od potencijalnih nositelja projekata koji bi bili financirani modernizacijskim fondom, su određena dakle, područja ulaganja koja će biti prihvatljiva, koja su se naravno onda usklađivala sa pravilima prihvatljivosti samog modernizacijskog fonda kako bismo zapravo mogli kasnije dobiti odobrenje Europske investicijske banke i Komisije i Odbora za ulaganja. Ja bih sada zamolila kolegu Zdeslava Matića da krene na ovo što je vama zapravo najzanimljivije, a to je koji će točno projekti i kakva ulaganja moći se financirati iz modernizacijskog fonda. Hvala. Nataša, hvala. Dobar dan svima. Ja sam Zdeslav Matić, konzultant za javne politike o energetici i klimi. Modernizacijski fond svoja sredstva crpi iz jednog od najstarijih dokumenata Europske unije, to je Direktiva o trgovanju emisijama CO2 iz 2003. koja je opet izrađena na temelju još starijeg dokumenta Europske zajednice vezano za nadzor i prevenciju onečišćenja okoliša. Modernizacijski fond kao takav evoluira i u srpnju 2021. smo u inicijativi Na putu za 55 saznali da se najavljuje novi poboljšani modernizacijski fond koji potpuno eliminira financiranje bilo čega vezanog na fosilna goriva i iznos za takozvane prioritetne programe, odnosno projekte, podiže sa 70 na 80%. Definira se i dodatnih 192 milijuna emisijskih jedinica, a njena primjena u paketu sa drugim dokumentima se očekuje u sredini 2022. Cijela priča oko klimatske neutralnosti je za Europsku uniju relativno novi pojam i njega susrećemo tek unazad nekoliko godina. Ovakva energetska politika Europske unije definirana je 2015. sa najavom energetske unije u Junckerovoj komisiji, a svoj oblik dobila je 2019. sa zelenim sporazumom gdje je jasno definirana politika Europske unije za potpunom dekarbonizacijom do 2050. godine. 2020. nova iteracija energetske politike omogućava potrošnju dodatnih 750 milijardi eura za klimatske akcije i 2021. smo dobili i iz posljednju inicijativu za koju još uvijek nije do kraja jasno koliko će obveza nametnuti u dekarbonizaciju i poticanju obnovljivih izvora energije.
Modernizacijski fond treba shvatiti kao jedan dio Lego kockice ili puzla sa drugim programima Europske unije. Za nas možda najizdašniji su program otpornosti i oporavka, višegodišnji financijski okvir i fond pravedne tranzicije. Međutim, ne treba niti smetnuti sa uma da imamo na raspolaganju i izdašne druge takozvane centralizirane izvore kao što su inovacijski fond, Obzor, CEF, Interreg, Eureka, LIFE, zatim norvešku darovnicu, ali i značajan izvor nacionalnih sredstava kroz zaštite, kroz ekološke naknade ili sredstva koja se državama članica dodjeljuju dražbom emisijskih jedinica CO2. Modernizacijski fond puni se naravno ovisnosti o cijeni CO2. Jutros je ona bila 57 ili nešto eura. Za očekivati je nakon što se ova logistička kriza smiri krajem sljedeće godine, da će cijena CO2 ići sa razine od 50 eura 2021. sa nekakvih 5 eura godišnje do očekivane razine od 100 eura od 2030. Molim sljedeći slajd. Dakle, za razliku od višegodišnjeg financijskog okvira koji programira svoje troškove, odnosno prioritete u 2021. ili 2022. i implementira ih kroz sljedećih 7 godina, ili za program otpornosti i oporavka koji je to napravio 2021. i implementira ih u sljedeće 3 godine, modernizacijski fond omogućava drastično veću fleksibilnost. Programiranje ovisi o anketnom upitniku koji bi se trebao objaviti sljedeći tjedan i čiji rezultati su upravo temelj za raspisivanje onih natječaja za koji se procijeni da je spremnost za povlačenje sredstava najveća. Modernizacijski fond je brzi fond i on izuzetno brzo dijeli novce i modernizacijski fond se može vrlo brzo prilagoditi promjeni okolnosti. I kroz anketni upitnik, a u skladu sa politikama ministarstva, mi smo identificirali 4 prioritetna sektora. Najvažniji i najveći je svakako industrija. Industrija je posebno opterećena plaćanjem, odnosno obvezom otkupa emisijskih jedinica i sve će joj biti teže konkurirati sa modernim industrijskim postrojenjima u EU koji su bili izloženi, odnosno kojima je bilo omogućeno da sudjeluju u fondovima EU daleko veći broj godina od nas. I svakako će biti sve teže s obzirom na činjenicu da se cijena emisije CO2 očekuje postepeno povećavanje do kraja godine. Molim sljedeći slajd. Molim sljedeći slajd. Dakle, što se može financirati iz modernizacijskog fonda u industriji? To su uglavnom 2 područja, između kojih nema nekakve drastične demarkacije i razlika može biti fleksibilna ovisno o raspisu samog natječaja. Uglavnom su to dekarbonizacija industrijskih instalacija i dekarbonizacija industrijskih tehnologija i procesa. Kod instalacije predviđeno je sufinanciranje korištenje industrijskih otpadnih plinova, zatim zamjena fosilnih goriva u energetski intenzivnim procesima električnom energijom ili zelenim vodikom, svakovrsna uporaba industrijske topline, povećanje energetske učinkovitosti, korištenja topline, uvijek sa opaskom da to povećanje ne smije produljiti uporabu fosilnih goriva. Zatim to su svakovrsni projekti uštede energije u industriji, projekti uvođenja tehnologija koje smanjuju emisiju CO2 iz tehnoloških procesa
i jedan poseban podprogram koji je industriji dosta zanimljiv i na temelju anketnog upitnika iz prošle godine smo identificirali da za njega postoji veliki interes i sposobnost industrije da vrlo brzo te projekte realizira, a to je postavljanje fotonaponskih sustava kod obveznika otkupa emisija kako bi se na taj način smanjila njihova potreba za energijom, za kupnjom energijom na tržištu. Kod dekarbonizacije industrijskih tehnologija i procesa želimo poticati transformaciju ugljično intenzivnih procesa, elektrifikaciju samih postrojenja, poboljšanje učinkovitosti materijala, zamjena primarnih materijala ugljično manje intenzivnim, svakovrsnu oporabu otpadne topline, svakovrsno korištenje industrijskih otpadnih plinova, zatim zamjenu i nabavu energetski učinkovitih proizvoda i na kraju optimiziranje procesa u smislu naprednog grijanja ili upravljanje tim procesima za potrebe sušenja ili druge industrijske primjene. Molim sljedeći slajd. Dakle, 3 su predviđena višegodišnja programa koja će se realizirati u obliku redovitih poziva za dostavu prijedloga, gdje je oblik financiranja bespovratna sredstva, znači energetska učinkovitosti u industrijskim procesima, smanjenje stakleničkih plinova zbog uvođenja novih tehnologija i podprogram instalacije fotonaponskih panela na krovovima industrijskih postrojenja. Cilj je da se omogući svim malim, srednjim, ali i velikim poduzećima koje su obuhvaćena revidiranom direktivom da poboljšaju vlastitu energetsku intenzivnost i smanje emisiju CO2. Dalje. Sljedeći sektor je proizvodnja toplinske električne energije. Centralizirani toplinski sustavi su jedan od prioriteta hrvatske energetske politike. Uglavnom su naslijeđeni iz bivše države i uglavnom u njih se nije dovoljno ulagalo, što zbog vođenja određene socijalne politike, što zbog određenih drugih okolnosti u energetskim sektoru. Ono što je izuzetno bitno da bez značajnih investicija cijeli sektor toplinarstva je ugrožen i u zadnjih nekoliko godina svjedočimo i laganom raspadu toplinarskih sustava, od varaždinskog do splitskog, gdje se toplinarstvo kao omogućavatelj relativno većeg komfora u korištenju energije zamjenjuje sa etažnim sustavima grijanja, uglavnom na plin ili na električnu energiju. Ključne investicije koje smo predvidjeli je ulaganje u povećanje učinkovitosti centraliziranih toplinskih sustava te razvoj i održavanje CTS-ova sa zamjenom goriva. Molim sljedeći slajd. Što se sve može financirati? To su kogeneracije visokog učinka koje koriste biomasu i otpad, zamjena starih instalacija novim, ugradnja kogeneracijskih i trigeneracijskih postrojenja u stambenim industrijskim kompleksima, ugradnja akumulatora topline i zamjena plinskih bojlera dizalicama topline u kućanstvima. Zatim to je zamjena distribucijskih sustava novim sustavima, uvođenje naprednih mjernih sustava te uvođenje toplinskih spremnika za električnu energiju i korištenje obnovljivih izvora energije u CTS-ovima. Kod kogeneracije i trigeneracije tu postoji jedan mali problem, što u sljedećoj iteraciji direktive se uopće neće moći poticati ništa vezano za fosilna goriva. Stoga
naša interpretacija da plin kao izvor za kogeneraciju ili trigeneraciju je moguć samo do tog događaja. Međutim, uvijek se sve svodi na to da sredstva iz modernizacijskog fonda se ne smiju koristiti ako se investicijom produžava korištenje fosilnog goriva. Identificirali smo dva prioritetna područja, to je modernizacija energetskih mreža u CTS-ovima i prijavitelji su sva poduzeća koja se bave proizvodnjom, distribucijom i opskrbom toplinskom energijom, te jedan mali program zamjena plinskih bojlera toplinskim pumpama u kućanstvima gdje su prihvatitelji korisnici sve privatne fizičke osobe koje posjeduju takve plinske bojlere. Intenzitet potpore ovisi o veličini poduzeća, 30% predviđeno za velika, 40% za srednje i 50% sufinanciranja za mala poduzeća, a uglavnom kroz cijeli modernizacijski fond, makar u prvih nekoliko godina njegovog postojanja, se predviđa isključivo bespovratna sredstva kao oblik financiranja. Molim dalje. Sljedeći sektor je promet. Promet je odgovoran za približno 30% ukupne potrošnje energije u Hrvatskoj i gdje je Hrvatska specifična zbog vrlo velikog udjela cestovnog prometa. Prometni sektor je vrlo teško dekarbonizirati, a osobito teško je dekarbonizirati i dugolinijski pomorski promet i zračni promet. Stoga je investicija u infrastrukturu za korištenje alternativnih goriva prioritet ukoliko želimo dekarbonizirati gotovo trećinu potrošnje energije. S obzirom da demarkaciju između ostalih instrumenata Europske unije i nacionalnih instrumenata, ovdje smo se odlučili samo na razvoj infrastrukture za punjenje vozila električnom energijom i infrastrukture za vodik. Zbog nesrazmjera između očekivanog obuhvaćanja udjela elektrifikacije transporta u Hrvatskoj i elektrifikacije u susjednim zemljama. Znači, susjedne zemlje koje su naša metina tržišta za turistički promet će, pretpostavljamo, brže usvojiti tehnologiju elektrifikacije, a oni su turisti koji trebaju na neki način doći do hrvatskih turističkih destinacija. Stoga je izuzetno bitno da razvoj destinacijskih i tranzitnih punjača vezano za turizam bude prethodio potrebama domaće infrastrukture, odnosno domaćeg stupnja elektrifikacije. Potencijalni projekti koji se mogu financirati su ugradnja stanica za punjenje električnih vozila na novim lokacijama ili proširenje već postojećih stanica, te jedna komponenta dekarbonizacije prometa, pomorskog prometa, a to je opskrba brodova električnom energijom sa kopna, te ugradnja stanica za punjenje vodikom. Kod vodika električne energije ne smijemo se dovesti u situaciju da su oni konkurenti. Znači, vodik i električna energija se nadopunjuju. Pretpostavljam da će smjer razvoja tehnologije ići da se vodik preferira u industriji, u teškom kamionskom transportu, prigradskom ili međugradskom autobuskom transportu ili dugolinijskom pomorskom prometu, a električna energija je vjerojatno, opet zavisi od razvoja tehnologije, prihvatljivija i ekonomičnija za nekakav putnički promet, gradski prijevoz autobusima i nekakav u budućnosti vjerojatno i kratkolinijski pomorski transport. Što se tiče opskrbe brodova električnom energijom s kopna, radi se o shore to ship inicijativi koja bi rezultirala izmještanjem, odnosno potrebom za potrošnjom dizel goriva ili teškog loživog ulja, ako još itko od brodara koristi takvo gorivo. Svaki kruzer troši između pola tone i 2 tone na sat za pogon svojih pomoćnih motora dok je na vezu
i s obzirom na broj kruzera ili broj kruzera koji se može očekivati u sljedećem razdoblju, a to je 250 do 300 ili 450 kruzera u 3 naše najveće kruzerske luke, koje općenito troše, koje imaju razdoblje boravka između 4 sata i 12 sati, možemo govoriti o nekakvoj izbjegnutoj potrošnji između 5 i 10 tisuća tona dizela sa ugradnjom opskrbnih sustava za elektrifikaciju, odnosno napajanje usidrenih kruzera. Što se tiče samih destinacijskih punjača, upravo zbog demarkacije sa drugim sektorima, a valja napomenuti za u nacionalnom planu otpornosti i oporavka je predviđeno nekoliko milijardi kuna ulaganja u mobilnost. Tu je predviđena izgradnja 1300 punionica, brzih punionica na transfernim koridorima. U višegodišnjem financijskom okviru postoje 2 prioriteta sa oko 8 milijardi kuna, poticanje urbane mobilnosti te poticanje održivog prometa i sigurne mobilnosti. Stoga u pregovorima sa Europskom komisijom odlučili smo se samo na odredišne stanice za punjenje sa maksimalnom snagom od 22 kW. Onaj sljedeći slajd. Tu smo predvidjeli 2 različita višegodišnja programa u okviru redovitih poziva za dostavu prijedloga. I to za infrastrukturu za punjenje električnih vozila te infrastrukturu za punjenje vozila na vodik. Prihvatljivi prijavitelji su vlasnici apartmana, kuća za odmor, malih i srednjih hotela, kampova te javna i privatna parkirna poduzeća, dok su za vodik prihvatljivi prijavitelji poduzeća koja djeluju u prometu i nafti ili kemiji. Što se opskrbe brodova električnom energijom s kopna tiče, prijavitelji su lučke uprave, koncesionari za obavljanje lučkih djelatnosti ili bilo tko drugi ko ima pravo da se tom djelatnost obavi. Kao i uvijek, oblik financiranja su bespovratna sredstva, intenzitet potpore je do 50% svakog projekta, ovisno o veličini nositelja projekta, a predviđena su do 2 poziva godišnje, počevši od sljedeće godine, te 1 poziva za vodik, također počevši od sljedeće godine. Onaj sljedeći slajd. I zadnji sektor koji smo identificirali kao ključan su prijenosne distribucijske mreže. Vjerojatno je poznato svima da je Hrvatska napravila vrlo veliki iskorak u instalacijama obnovljivih izvora energije u zadnjem razdoblju i trenutno, ako se pogleda web HOPS-a, na priključak čeka nekakvih 11 gigavati potencijalnih postrojenja, uglavnom u Dalmaciji. I Hrvatska nije specifična po tome da jedno područje države je izdašnije prirodnim resursima, a drugo je konzumno područje za potrošnju energije. Tipičan primjer je Njemačka, gdje je sjever Njemačke izdašan u vjetroenergiji, jug Njemačke je industrializiran i troši više nego što može proizvesti. Hrvatska je specifična po tome što većina obnovljivih izvora energije je smještena u Dalmaciji, bilo da se radi o vjetru ili sunčevoj energiji, i prijenos tako proizvedene energije je izazov za svaki, naročito za naš prijenosni sustav. S druge strane, i nekakvom demokratizacijom energije i što većim primjenjima fotonaponskih elektrana na krovovima industrija i privatnih kuća, cijela filozofija upravljanja mrežom i upravljanja distribucijskom mrežom se donekle mijenja i tok energije od viših razina napona prema sve nižim nije nešto što se može očekivati da se zadrži u budućnosti. Molim sljedeći slajd. Stoga smo zaključili da bez obzira što ne očekujemo da će HOPS i ODS prijavljivati modernizacijski fond sljedećih 2 godine sredstva
zbog toga što je u nacionalnom planu otpornosti i oporavka predviđeno velika količina sredstva upravo za prilagodbu hrvatskih mreža. Sačuvali smo alat kako bi se kroz modernizacijski fond izravnom dodjelom bespovratnih sredstava, jer su jedini prihvatitelji HOPS i HEP ODS koji svoje usluge pružaju svima pod jednakim uvjetima kao regulirana firma u javnom vlasništvu, da se u slučaju takvog razvoja tržišta može brzo i efikasno intervenirati gradnjom određenog kabla, određene trafostanice, određenog dalekovoda ili instalacijom određenog sustava za upravljanje tokovima snaga ili tokovima energije. Smatramo da su ulaganja potrebna za bolju apsorpciju i distribuciju energije iz nove generacije obnovljivih izvora energije i time će se povećati kvaliteta i sigurnost energije isporučene svim krajnjim kupcima. I na kraju molim zadnji slajd. Na ovom slajdu je rekapitulacija svih 4 prioritetnih sektora. Uvijek govorimo o bespovratnim sredstvima, uvijek govorimo o sposobnosti ministarstva da brzom intervencijom prilagodi svoju dodjelu sredstava potrebama na tržištu i uvijek moramo naglasiti da je zbog toga izuzetno bitna komunikacija vas, potencijalnih korisnika sredstava sa ministarstvom. Ta komunikacija naravno počinje ispunjavanjem anketnog upitnika kako bi se programiranjem sljedećeg razdoblja moglo omogućiti financiranje upravo onih projekata koje su za to spremni. Modernizacijski fond ima ograničen tijek za distribuciju sredstava od 4 godine i sve što ne upada u taj vremenski period zaista nema smisla financirati iz ovog fonda ili nema smisla prijavljivati na modernizacijski fond dok projekt nije spreman za tako nešto. Hvala vam svima. Hvala Zdeslave. Idemo samo još nešto reći o tome kako pripremiti projekte, odnosno kao što je već više puta rečeno, modernizacijski fond kao fleksibilan instrument će omogućiti ministarstvu zapravo da prati investicijske potrebe u samom gospodarstvu. Međutim, naravno da pripremljenost projekta je ovdje izuzetno bitan faktor i da zapravo stadij zrelosti samoga projekta će biti vjerojatno uvršten u kriterije kojima će se odabirati sami projekti kada budu raspisani pozivi za dodjelu bespovratnih sredstava, odnosno dostavu projektnih prijedloga. One informacije koje nama daje provedbena uredba komisije o samim kako će izgledati projektni prijedlozi, koje će informacije biti potrebne, dakle možemo nešto reći o tome na temelju onih podataka koje sama država članica će morati dostavljati dakle, Europskoj investicijskoj banci i Europskoj komisiji u smislu provedbe modernizacijskog fonda, dakle i u smislu same prijave višegodišnjih shema i individualnih projekata, odnosno pojedinačnih projekata i u smislu samog izvještavanja o doprinosu ciljevima modernizacijskog fonda. Dakle, ovo su neki podaci koje se moraju dakle dostaviti i koje nama sad daju otprilike indikaciju o tome kako otprilike bi trebali izgledati sami dakle, uvjeti poziva, koje su to podaci koje je potrebno navesti. S obzirom evo da bismo voljeli više otvoriti ovaj Q&A, ja ću samo brzo sad proći kroz ovo, vi ćete svi dobiti prezentaciju pa ćete biti u mogućnosti malo i detaljnije iščitati te podatke. Međutim, kao što je rekao i kolega Matić i kao što je rekla gospođa Grgasović,
Ono što je ključno je zapravo kontinuirana komunikacija s Ministarstvom gospodarstva koje, kada je obaviješteno o investicijskim potrebama i kada zna dakle, koji se projekti pripremaju, koji su projekti zreli za provedbu, a to znači zreli za provedbu zapravo da mogu krenuti, da su riješeni dakle, i ne znam, građevinske dozvole, imovinsko-pravni odnosi i slično, dakle mogu krenuti u provedbu recimo radova i slično, kako bi se moglo što bolje onda predvidjeti i godišnje alokacije za određena prioritetna područja. Ono isto što je u konačnici važno i što kao država korisnica modernizacijskog fonda moramo na kraju dokazati su ključni pokazatelji koji zapravo govore nam o ciljevima modernizacijskog fonda. Dakle, to je ušteda energije, smanjenje emisija CO2 i dodatno instalirani kapaciteti za energiju iz obnovljivih izvora energije i tu je naravno vezano uz načelo sufinanciranja, odnosno dodatnosti, naravno uvijek i ukupno uloženi iznos uz sredstva iz modernizacijskog fonda, odnosno vlastiti doprinos samih prijavitelja, kasnije nositelja projekata. Također ćete na prezentaciji naći i korisne poveznice na sam zakonodavni okvir, službene stranice Europske komisije. Biće vam dostupno i na stranicama Ministarstva gospodarstva i održivog razvoja i ove prezentacije, međutim mislim da je sad ipak vrijeme da otvorimo naš Q&A dio. Tako da bih vas evo zamolila da svoja pitanja upisujete u chat. Molila bih kolegu Matića i gospođu Grgasović da se pripreme dati odgovore, a ja ću zapravo dok pišete svoja pitanja pročitati nekoliko već pristiglih pitanja, pa možda krenuti od ovih lakših. Evo zašto se govori isključivo o krovovima kada pričamo o fotonaponskim panelima. Možda Zdeslave odgovor na to pitanje? Opet se vežem na upitnik. Znači, kad se analizirao upitnik iz 2020. godine, veliki broj zahtjeva industrije je bio upravo fotonaponska elektrana na vlastitom krovu. Industrija ima relativno velike krovove, naravno, sa relativno velikom mogućnošću jednostavne, jeftine, brze izgradnje proizvodnog kapaciteta za korištenje energije sunca i taj kapacitet se odmah može koristiti za vlastite potrebe, čime se ostvaruju značajne uštede u potrošnji energije. Znači, ako želite nešto drugo, industrija bi trebala onda u sljedećem anketnom upitniku identificirati nekakav drugi način proizvodnje energije koji bi onda, ako je u dovoljnoj mjeri identificiran, mogao služiti za programiranje u sljedećoj fazi. Hvala Zdeslav. I vezano na to isto pitanje je bilo je li predviđeno zapravo kupnja ili izgradnja brodova na električnu energiju i vodik? Ne, dakle vezano za same područja ulaganja to nije predviđeno kao jedan od područja. Upravo iz istih razloga. Dakle, modernizacijski fond se isključivo odnosi na industriju i na energetiku. Da, dakle nije predviđeno takvo ulaganje. Jer imamo tu još pitanje zapravo imali šanse sufinancirati domaću malu brodogradnju iz ovih fondova. Međutim, evo tu je još jedno pitanje, je li kogeneracijsko postrojenje pri izgradnji novog industrijskog energetski intenzivnog postrojenja prihvatljiv trošak, odnosno da li bi to bilo prihvatljivo ulaganje? Sad, to nije jednostavno odgovoriti s obzirom na očekivane promjene u takozvanom Enhanced modernizacijskom fondu koji bi isključivao poticanje bilo čega vezano za fosilna goriva. Moja interpretacija je da je moguće, ukoliko se takav javni poziv raspiše, do sredine sljedeće godine. Isto tako su bila pitanja situacije u avioprijevozu. Dakle, za sada nisu iz modernizacijskog fonda planirana ulaganja u taj sektor. Mi čekamo još vaša pitanja, čini mi se da sam ova za sada koja su upisana manje više odgovorila, odnosno da
da smo uspjeli odgovoriti. Ali, dakle, imamo tu još ovaj dodatak na ovaj fotonaponske panele na krovovima, s obzirom da je vodena površina unutar eksploatacijskog polja. Da li bi to nekad u budućnosti moglo doći u obzir? Evo, Zdeslave, pogotovo s obzirom da smo i na ovim regionalnim radionicama na kojima smo predstavljali modernizacijski fond čuli još nekih ideja koje se tiču upravo korištenja vodene površine za fotonaponske panele. Za sad ne, za sad tako nešto nije predviđeno. Nataša, mogu li ja ovako postaviti pitanje koje mi se malo nameće čitajući ove komentare? Da li nam možete potvrditi ili demantirati hoće li proizvodnja vodika biti prihvatljiv projekt? I još bih postavila pitanje, znam da je bilo već riječi o tome, ali ja moram priznati da meni osobno još uvijek malo onako stoji nejasno što je to zapravo prihvatljiv projekt, odnosno u visokoj fazi gotovosti. Da li će biti negdje navedeni kriteriji, šta to znači? Eto, hvala. Dakle, ovaj dio za vodik bih zamolila Zdeslava samo kratko, ako možete. Znači, vodik je u svakoj izvedbi prihvatljiv pod uvjetom da ne koristi fosilna goriva. Što se tiče troškova, ono što je prvo važno za naglasiti jest da Europska unija, odnosno komisija, je dala državama članicama mogućnost da odrede prihvatljive troškove. Naravno, u skladu sa financijskom uredbom, dakle ne možemo ići protiv onih pravila koja su nadređena zapravo i odnose se na ukupno korištenje proračuna Europske unije. Dakle, primjerice znamo da pokrivanje poreza na dodanu vrijednost nije prihvatljiv trošak. Konkretni prihvatljivi troškovi i što sve u njih pripada će biti određeno pozivom. Dakle, kao što je bilo rečeno, Ministarstvo gospodarstva i održivog razvoja će pripremiti program državnih potpora na temelju kojega će se onda zapravo kreirati pozivi na dostavu projektnih prijedloga koji će u svojim odredbama definirati troškove. Ova informacija o vrstama ulaganja je indikativna zato što možete početi pripremati projekte ako imate interesa, naravno, a interes je iskazao preko upitnika. Što se tiče upitnika, ja bih zamolila samo gospođu Grgasović da odgovori, tu smo imali upit gdje će biti točno objavljen javni poziv za iskaz interesa, odnosno ovaj upitnik, pa da malo pokušate samo dati detaljnije sudionicima o tome gdje će taj upitnik biti dostupan, kako će se zapravo poslati zainteresiranim dionicima i slično. Pa evo, upitnik će biti objavljen na stranicama ministarstva. Još zapravo smo sad, ne bi vam sad predstavljala detalje, jer smo još u fazi ovoga finog tuninga i razgovora, na koncu sve navedeno treba biti odobreno u ministarstvu, tako da evo kad se objavi onda ćete vidjeti sve na koji način će se to napraviti. A poziv ćemo znači za ovo što vam je bilo predstavljeno, znači pozvat ćemo da se iskažu interesi za ta prioritetna područja o kojima ste čuli, ali velim, naročito nam je važno da projekti koji će nam dostaviti stvarno budu oni koje je moguće financirati u sljedeće 2 godine i da oni budu onda u nekakvoj fazi gotovosti. Da. Zahvaljujem, dakle tu sad zatvaramo i ovaj krug vezano za pitanje gospođe Varlić. Dakle, s obzirom da su to repetitivni pozivi na dostavu projektnih prijedloga, dakle oni će se ponavljati, onda je interes da se alokacija određenog poziva utroši na projekte koji zaista mogu odmah krenuti u provedbu. Dakle, i to je ono što nam definira visoku razinu spremnosti projekta. Međutim, imamo tu još nekih pitanja koja su interesantna. Recimo, može li se financirati projekt izgradnje sustava proizvodnje električne energije iz geotermalne vode i toplinski sustav grijanja u lokalnim zajednicama? Evo, dio oko geotermalne energije možda da prokomentiramo. Da, geotermalna u svrhu proizvodnje električne energije da. Geotermalna u smislu korištenja topline, nažalost ne.
Onda pitanje može li se sufinancirati postavljanje panela na novo industrijsko postrojenje. Dakle, ne znam što je u pozadini tog pitanja da bi se postrojenje tek izgradilo ili ne, pa možda možete i taj dio pojasniti tko je postavio pitanje. Onda imamo pitanja obnove fasada i krovova kao prihvatljiv trošak projekt. Dakle, to ne bi, Zdeslave, koliko mi se čini, bilo dio ovoga. Fizika zgrade, ne. Da. Imali smo pitanje koje sad evo pokušavam naći, s obzirom da ste ih dosta postavili, ali je bilo pitanje vezano za dizalice topline. Odnosno, hoće li zamjena plinskih bojlera se odnositi samo na obiteljske kuće ili će se isto odnositi na višestambene zgrade? U objašnjenju pitanja poznato je da građani u višestambenim zgradama su većinom vlasnici plinskih bojlera i imaju probleme sa njihovom zamjenom. Da, svakako. Ali opet, sami modaliteti kome, zašto, koja regija, koje snage, koje veličine, koja će biti, koje intenziteti potpore će se detaljno razviti, prvo naravno u odobrenju državne potpore, a drugo i u samom raspisu natječaja ovisno o politici koje ministarstvo želi, rezultatima koje ministarstvo želi dobiti. Dakle, možete li pojasniti proceduru oko individualnih projekata, na koji način se priprema projektna prijava nakon prikupljanja ideja u 11. mjesecu? Dakle, kao što ste vidjeli recimo kod mreža, dakle kod tog prioritetnog područja, ovdje postoje dakle određeni nositelj projekta koji može taj određeni projekt i provesti. Dakle, to je nešto što se dakle financira kao individualni projekt. Ako bismo to analogijom preveli u dakle, riječnik koji možda bolje poznajemo vezano za Europski fond za regionalni razvoj, kohezijski fond i tako dalje, koji su nam malo poznatiji fondovi, to bi bile dakle izravne dodjele kao modalitet odobrenja sredstava. Međutim, većina sredstava će se dodijeliti putem otvorenog poziva na dostavu projektnih prijedloga, što znači da se mogu prijaviti svi oni koji pripadaju, dakle, koji su prihvatljivi prema odredbama poziva. Za individualne projekte je procedura kompliciranija i mora se dokazati da on sam dakle zaslužuje ta sredstva, što zahtjeva određeno usklađivanje u pitanju državnih potpora, zaštite tržišnog natjecanja i sl. Dakle, većina sredstava, odnosno gotovo, dakle većina će biti dodijeljena kroz otvorene pozive. Evo, ne znam, Zdeslave, da li tu postoji nešto što se još može dodati oko same procedure individualnih projekata? Pa većina, sama procedura bi trebala detaljno biti raspisana u pozivu, tako da za sad je teško osim samo općenito govoriti o tome. Nataša, ima još jedno pitanje vezano uz koncesije, mogu ga ja pročitati, ono je malo više gore. Dakle, Mingor kao davatelj koncesije na eksploatacijskom polju daje građevinske dozvole samo za rudarske objekte i postrojenja, a Ministarstvo prostornog uređenja daje građevinske unutar eksploatacijskog polja. Kako je moguće i tko je nadležan za izdavanje građevinskih dozvola u ovom slučaju? Pretpostavljam da je riječ o projektima, ne znam, na primjer solara. Može nam, pretpostavljam da je to gospodin Ruso. Pardon, Zdeslav, može. Ovo pitanje je za državnu upravu, dakle, ko je nadležan za izdanje određenog upravnog akta. Mi ćemo listu ovih pitanja posložiti i dostaviti u ministarstvo i nastojat ćemo na njih naknadno odgovoriti kako bi vam olakšali proces prijave projekata. Evo, vidim da još imamo pitanje sektora proizvodnje hrane. Nažalost, proizvodnja hrane nije obuhvaćena ovim fondom. Vidim isto pitanje vezano za Ship at Birth. Znači, općenito je potrebno napraviti jednu relativno veliku razinu koordinacije između Ministarstva prometa, zatim Ministarstva nadležnog za energetiku i nadležnog za zaštitu okoliša, s obzirom da se radi o dosta složenoj proceduri i dosta složenim investicijama u uvođenju samog
same električne energije u elektrifikaciji pomorskog transporta koja, pretpostavljam, počinje sa short-shipom napajanja usidrenih brodova, odnosno zavezanih brodova, a kasnije se to može širiti i za nekakvu dublju elektrifikaciju kratkolinijskog prometa, a kasnije opet zavisno od razvoja tehnologije i uvođenje vodikove tehnologije za duge linije. Hvala. Evo tu imamo jedno pitanje koje se tiče poziva povećanja energetske učinkovitosti i korištenja obnovljivih izvora energije u proizvodnim industrijama. S obzirom na situaciju da alokacija poziva nije bila dostatna zapravo za sve projekte, odnosno za sve projekte koji su prijavljeni. Dakle, mi ne možemo sad odgovoriti na pitanje o tom pozivu, jer niti smo u ulozi upravljačkog tijela, niti posredničkog tijela da bismo to mogli. Naravno da postoje spremni projekti i ono koliko mi se čini da je praksa da se pokuša uvijek ako postoje takvi projekti naći dodatna alokacija kako bi se oni isfinancirali. Međutim, to je potpuno odvojeno od ovog procesa programiranja modernizacijskog fonda. Dakle, modernizacijski fond je osnovan i stavljen na raspolaganje određenim državama članicama prema zasebnoj direktivi. On nema veze zapravo sa ovime što mi poznamo kao ESI fondovi i što zapravo je dio ovih poziva koji postoje. I države članice su obvezne isprogramirati zapravo na koji način će koristiti sredstva modernizacijskog fonda. Dakle, bez obzira što će se financirati fotonaponski paneli i tako dalje, radi se o potpuno odvojenom zapravo mehanizmu financiranja od ESI fondova u višegodišnjem financijskom okviru. Ako bi se mogao nadovezati, naravno da. U programu otpornosti i oporavka upravo je predviđena sredstva za povećanje alokacije za upravo taj raspis natječaja koji je bio interes dvostruko ili trostruko veći od raspoloživih sredstava. Pa pretpostavljam da bi kolege iz Ministarstva gospodarstva mogle direktno odgovoriti tom gospodinu. Evo, ako gospođa Grgasović želi nešto... Ili nam je možda najjednostavnije kasnije. Da, u svakom slučaju imamo još pitanje hoće li se moći financirati projekti zamjene plinskih bojlera priključivanjem više stambenih zgrada na centralni toplinski sustav. Pretpostavljam da, ali opet kažem, sami modalitet raspisa ovisi o onim prioritetima koje ministarstvo identificira kao kritične, odnosno najvažniji. Okay. Imali smo još jedno pitanje za sektor prehrane vezano za to iz kojeg instrumenta će se onda moći financirati. Mi ne možemo dati odgovor na to pitanje. Dakle, ovo što možemo odgovoriti se isključivo tiče modernizacijskog fonda. Nataša, evo ako mogu ja ovdje malo pomoći, mi ćemo u komori preuzeti ova pitanja koja se odnose na sektor poljoprivrede i svakako ćemo uputiti pitanje u Ministarstvo poljoprivrede da nam pomogne sa odgovorom i svima staviti na raspolaganje odgovore koje ćemo zaprimiti. Da, hvala, znam da... Ako se ja mogu uključiti vezano za u vezi dozvola i ovih nekih pitanja koje sad je, obzirom da je posvećena, tako smo i stručnjake danas uključili neposredno vezano uz temu, tako da pitanja koja nisu s time tako usko povezana, na njih ćemo odgovoriti pa ćemo onda ćete pismeno biti obaviješteni. Odlično, hvala. Evo čekamo da nam stignu još neka pitanja koja bi se ticala modernizacijskog fonda, jer tu možemo definitivno najbolje odgovoriti. Ja bih samo pozvala i ono što je zaista naglašavano od strane Ministarstva gospodarstva i održivog razvoja više puta, da svoje projektne planove, ideje, dakle, komunicirate. Modernizacijski-fond@mingor.hr je adresa.
dakle, na koju možete poslati i sva pitanja, ali i informacije o planovima, kako bi ministarstvo stalno imalo zapravo dostupne informacije o tome koje su investicijske potrebe, kako bi se moglo onda nadalje adekvatno upravljati modernizacijskim fondom. Imamo tu ovo pitanje vezano za kogeneraciju. Zdeslav, možda, dakle, u planu je izgradnja postrojenja u području poluvodičke industrije na kojem bi se moglo postaviti panele, a za to isto poluvodičko postrojenje bi se gradilo kogeneracijsko postrojenje. Dakle, evo, ovo je nešto, ja bih rekla, možda konkretan projekt, pa da daš možda svoje preliminarno mišljenje, da li bi to bilo prihvatljivo? Pa, dakle, kad se određuje modalitet raspisa poziva, uglavnom se definiraju određeni kriteriji prihvatljivog podnositelja, u smislu mora dokazati da je sposoban odraditi ono što prijavljuje. Pretpostavljam da bi se tražilo onda trogodišnje poslovanje pod određenim uvjetima, da investicija koja se traži da ne prelazi previše volumenu poslovanja tog trgovačkog društva. Znači, puno je sad tu detalja koje je jednostavno nemoguće obuhvatiti. Pretpostavljam da ako se radi o investitoru koji je dokazao da ima kadrovske, financijske i tehničke sposobnosti da odradi projekt za koje traži sredstva, da bi se onda on mogao kvalificirati za novo proizvodno postrojenje. Bilo da se radi o fotonaponu, bilo da se radi o bilo čemu drugom vezano za sektor industrije. Evo, Nataša, dok čekamo eventualno još pitanja, ja bih samo htjela svima reći da ćemo mi u komori svakako pratiti dinamiku objave natječaja ili anketnog upitnika, te vas informirati svakako kada ministarstvo isto objavi na svojim stranicama. Tako da uvijek možete računati i potporu s naše strane. Evo, zahvaljujem i Hrvatskoj gospodarskoj komori na organizaciji, odnosno pomoć. Nataša, opet smo te djelomično izgubili. Ako samo ja mogu zamoliti čisto gospodina Matića da samo malo još pojasni u vezi ove toplinske energije u odnosu na električnu iz geotermalne, zašto to ne bi bilo, to čini mi se da bilo dobro došlo da se to pojasni. Geotermalne energije, tu postoji jasna demarkacija da se korištenje topline ne može svrstati kroz prioritetni program, kao prioritetni projekt, a onda treba taj projekt raspisivati u vrlo složenoj proceduri prijave prema EIB-u i iznos sufinanciranja ne može biti veći od 70%. S druge strane, postoji relativno veliki intenzitet potpore geotermalnoj energiji, to je isključivo toplinskoj primjeni geotermalne energije u višegodišnjem u programu otpornosti i oporavka i pretpostavljamo da će sličan intenzitet potpore biti i u višegodišnjem financijskom okviru. Upravo zbog toga modernizacijski fond nije dobar instrument za poticanje geotermalne toplinske primjene, jer omogućava relativno mali intenzitet potpore u smislu razvoja. I s druge strane, razvoj geotermalnog projekta je nešto što je daleko duže od 4 godine. Što i razvoj podrazumijeva relativno niske troškove u prvih nekoliko godina vođenja projekta i relativno visoke troškove u zadnjim godinama kad krenu istražni radovi. I tu je veliki problem kako ukomponirati specifičnosti geotermalnih projekata u pravila koje definiraju rad modernizacijskog fonda. Tu smo zaključili da to za sad u ovom obliku nije moguće.
Evo, hvala Zdeslavu, dok nam se Nataša ponovno ne vrati, mogu ja pročitati jer imamo još 2 pitanja. Prvo pitanje, rečeno je da se kao prioritet prepoznaje pohrana energije. Možete li pojasniti što to obuhvaća? A sljedeće pitanje, što je s idejama i planovima koji nisu u fazi gotovosti, već postoje samo kao ideja za buduće razdoblje? Hoće li im također biti uzeto u obzir prilikom razmatranja ideje u javnom pozivu ili iskazu interesa? Evo, Dijana, hvala, uspjela sam se vratiti, ne znam zašto me Teamsi izbacuju. Odgovorila bih na ovo drugo pitanje. Dakle, kada govorimo o javnom pozivu za iskaz interesa, on govori o investicijskim potrebama i kao takvi se uzimaju u razmatranje. Međutim, tamo naravno sami nositelji projekata iskazuju kojoj razini spremnosti ta investicija, jer to jako puno onda daje važnih informacija za planiranje poziva u sljedećem razdoblju. S obzirom, ponavljam, da se radi o pozivima koji jednom kad se pokrenu će biti repetitivni, dakle ponavljat će se svake godine u skladu sa investicijskim potrebama, onda kada jedan projekt ili investicija nije na razini spremnosti ove godine, može se pripremiti, odnosno nastaviti taj put pripreme dalje kako bi bila financirana sljedeće godine. Sva tehnička dokumentacija, građevinske dozvole i ostale dozvole su... Evo, ako se mogu nadovezati, znate, mi ćemo sada povlačiti paralelu sa prošlogodišnjim pozivom. Znači, kad smo pomoću HGK napravili poziv da bi mogli izvršiti tu našu obavezu i prošle godine dostaviti popis projekata. I onda smo dobili 200 projekata, razumijete, koji su bili neki samo ideja, neki su bili u nekoj fazi gotovosti, a mi iz toga moramo napraviti popis projekata koji bi bio za financiranje u sljedeće 2 godine. Kao što je rekla gospođa Mihoci, mi ćemo to raditi svake godine. Znači, ako vam imate sada ideju, ja bih vas ljubazno molila da sad to ne uključujete u taj popis samo ideju, a neće biti raspoloživa za financiranje sljedeće 2 godine, da to ne uključujete čisto da mi onda imamo čistu informaciju o tome koje da projekt uključimo, jer vrlo često iz svih tih informacija mi ne vidimo zapravo je li će projekt biti spreman ili neće biti spreman u sljedeće 2 godine. A kao što sam rekla, radit ćemo to svake godine, znači opet za naredne 2 godine. Tako da, evo, kako bi bili što operativniji, ja bih vas molila onda znači da stvarno na taj popis stavite projekte za koji su u toj nekoj fazi gotovosti i možete ih financirati u sljedeće 2 godine. Isto tako, vezano za geotermalnu energiju, bi se zahvalila dodatno pojašnjenju gospodina Matića, jer isto dodatno dajem informaciju da sa ovim novim prijedlogom izmjene direktive se znači financiranje za neprioritetna dodatno smanjuje, jer nije više ovoga, kako bi rekla, 30%, nego je 20%, tako da i to ide onda i ovaj prioriteti u tom smjeru, jer da se isfinancira u okviru ovog programa ono kako je zamišljeno i šta su prioriteti, a posebno uzimajući u obzir da postoji drugi financijski mehanizmi, a gdje smo onda trasirali pojedine te projekte. Ja samo podsjećam na pitanje pohrane energije, da se ne zaboravi. Znači, bilo kakav način pohrane energije koji je kvalificiran u modernizacijskom fondu dolazi u obzir. Da li su to električne baterije za spremanje električne energije, da je to nekakav toplinski spremnik koji koristi električnu energiju u razdobljima nižih tarifa ili negativnih cijena, da li je to spremnik vodika, naravno zelenog vodika, sve što može spremiti energiju dolazi u obzir, pod uvjetom da se upravo takav takav poziv raspiše. Znači,
nekakvi specifični projekti nisu idealna kombinacija sa modernizacijskom fondom, zbog toga jer se treba pokazati širi interes kako bi se taj širi interes mogao artikulirati u nekakav program, u raspis višegodišnjeg natječaja za veći broj unaprijed nepoznatih, ajmo ih tako nazvati, korisnika koji bi se pod svima jednakim kriterijima morali javljati za dodjelu sredstava iz tog raspisa. Ukoliko se radi baš o nekakvom inovativnoj priči, specifična priča, onda ona nije pogodna za ovaj fond, nego pretpostavljam za nekakav razvojni ili možda inovacijski fond kojeg ćemo predstaviti vrlo brzo. Imamo potpitanje ovdje može li to biti akumulator topline. Naravno. Imamo još i pitanje vezano za najave poskupljenja električne energije za industriju. Kako će se prikupljati novi prijedlozi za rješenja za alternativne izvore energije iz industrije, budući da modernizacijski fond ne obuhvaća specifične projekte? Ja moram priznati da ne razumijem sasvim ovo pitanje, ali bih samo željela napomenuti i zapravo vas ovim putem i pozvati da ostanete s nama u 12:20 kada započinje zapravo radionica o inovacijskom fondu. Dakle, modernizacijski fond nije jedini mehanizam Europske unije za zapravo naše približavanje viziji klimatske neutralnosti. Inovacijski fond je ovdje jedan instrument koji u pogledu inovacija u različitim vrstama, dakle područja koje se tiču energetike, daje bespovratna sredstva. Dakle, i tu čak imamo dosta, ja bih rekla, dobru prolaznost i geotermalnih projekata. Kada gledamo i u prethodnom razdoblju kada je to bio zapravo NER 300 program, ali i sada pod inovacijskim fondom kad vidimo što je sve prošlo na ovim prvim pozivima. Tako kako napomenula da je to možda jedan izvor financiranja, osim toga postoji instrument za povezivanje Europe, trenutno aktualni poziv za cross-border projekte gdje se isto tako uključuju obnovljivi izvori energije, pa između ostalog i geotermalna energija. Dakle, postoji više izvora financiranja, nije modernizacijski fond jedini, samo naravno treba se sad malo na početku financijske perspektive snaći u toj šumi programa i fondova. Evo, nastavno na to, ja bih htjela dodati da još jedan izvor financiranja je ovoga koji je danas bio spomenut da uzmete u obzir, koji je isto sad otvoren i do 30.11. se trebaju dostaviti projekti, a to je LIFE. I u okviru LIFE-a je moguće upravo ti demonstracijski projekti, znači projekti koji sad više ne trebaju biti inovativni na razini Europske unije, nego na razini države članice, znači Republike Hrvatske i samog sektora, znači gdje se te neke nove tehnologije s ciljem smanjenja emisija stakleničkih plinova za bilo koje na bilo koji način u bilo kojem sektoru provode. Tako da jučer je baš bila radionica gdje su dane sve informacije o pozivu i na našim stranicama trebate naći, ima stranica koja je posvećena samo LIFE-u i tamo vam se nalaze sve informacije, a pritom u okviru LIFE-a znači financiranje je sa 60%, a još je znači potrebno je dodatno 40%, međutim pola toga još je se od sredstava od dražbi se još i pokriva putem Fonda zaštite okoliša još dodatno 20%. Tako da evo, to je još jedan, a ovi, kako bi rekla, mogu se zatražiti sredstva u rasponu od 1 do 5 milijuna eura. Su projekti. Da. Evo, još dodatno osim LIFE-a, gospođo Grgazović, ako smijem da se može na e-savjetovanju naći sada poziv, ključni elementi poziva povećanje kapaciteta za proizvodnju geotermalne energije iz instrumenta Europskog gospodarstva. Poziv koji će i dakle, opet je još jedan instrument dakle, koji se može koristiti za projekte iz geotermalnih izvora.
nema dodatnih pitanja, vas zapravo bih zahvalila i pozdravila vas sve, odnosno propustila svakako gospođi. Meni se čini da je par pitanja ipak ostalo neodgovorenih, pa bi ja samo htjela provjeriti da ja slučajno nisam propustila, nisam sigurna da je odgovoreno. Jedan je vezan uz dokumentaciju koju će biti potrebno priložiti. Hoće li to, da li se to sad već zna ili će to biti vezano uz sam natječaj kad bude objavljen? Kao što je rečeno i odgovoreno, to je u pozivu. Ok, onda ponovo za poljoprivredu, da li se misli na proizvodnju hrane u poljoprivredi kada sektor nije prihvatljiv ili na proizvodnju hrane u industriji? Vjerojatno se misli na poljoprivrednu proizvodnju, dakle tvrtke koje obrađuju polja, to su poljoprivredne tvrtke, a proizvodnja hrane je na primjer Podravka. Dakle, niti jedan od tih sektora nije prihvatljiv za modernizaciju. Pretpostavljam da je to pitanje. Tako je. I nisam sigurna da je odgovoreno na pitanje hoće li pozivi biti repetitivni ili ne. Mislim da je to rečeno. Dakle, kolega Matić je predstavio, ali još jednom, evo da pojasnimo stvarno, naravno ako nije jasno. Dakle, pozivi će se raspisivati svake godine. Dakle, zamišljeno je da se definiraju pozivi koji će odgovoriti na investicijske potrebe i da se onda oni ponavljaju iz godine u godinu dok se ne iscrpi zapravo ta potreba. Onda možda za 5 godina ćemo imati nekakvu drugačiju potrebu jer će to dolaziti kao informacija iz industrije, iz gospodarstva. Osnovna ideja da sad kad se uspostave pozivi na temelju programa državnih potpora, dakle da se oni ponavljaju svake godine. To je vezano i za ono što smo objasnili. Ako nemate sada spreman projekt, da to ne znači da će proći vlak i neće se nikad više vratiti, jer ćete imati priliku sudjelovati na pozivu sljedeće godine, naravno pod uvjetom da u međuvremenu dovedete svoj projekt do više razine pripremljenosti i zrelosti. Svakako bih skrenuo pažnju da ministarstvo priprema i posebnu liniju upravo za pripremu dokumentacije za prijavu na natječaje. Mislim da je iznos nekakvih 150 milijuna kuna, a iznos sredstava su dražba emisijskih jedinica. Tako da i o tome ćemo uskoro čuti kad projekt bude spreman za objavu vrlo brzo. Evo, tako je. Znači, mi smo od plana dražbi omogućili da se naprave određene analize i projektne dokumentacije. Međutim, treba skrenuti pažnju da je to namijenjeno postrojenjima koje su uključene u sustav trgovanja i u tom smislu mi ćemo i na sljedećem pozivu, znači, pored smanjenja emisija, to će isto biti jedan važan kriterij, jer je postrojenje uključeno u sustav trgovanja pri davanju prioriteta za financiranje u sljedeće 2 godine, naprosto iz razloga što ta postrojenja jedan dio dobivaju besplatne jedinice, a drugi dio moraju kupiti na tržištu, a cijena tih jedinica je sad već i po 60, ove godine 60 eura dostigla po toni CO2. Isto tako i TS postrojenja neće biti financirane iz plana oporavka, tako da evo, znači ona su mapirana za ovaj instrument, ali bit će i druga, ali velim ovdje to su određeni prioriteti. Vezano za ovu poljoprivredu, znači za poljoprivredne proizvođače izvor financiranja će biti program ruralnog razvoja, nego nisam skoro razumjela za prerađivačku industriju, jer to je onda industrija. Gospodine Matić, pritom recimo kod naše industrije glavni izvor je emisije ili iz energane, mislim iz energije koju otprilike pola emisija dolazi ili industrijskih procesa. I znači mi ćemo ići na to da se smanjuju emisije iz oba dva tamo. Evo ako me možete dopuniti gospodine Matić u tome.
Upravo tako, znači primarna poljoprivreda kao takva nije obuhvaćena ovim programom jer ona ima svoju vlastitu omotnicu, odnosno svoju vlastitu internu strukturu poticanja, ali prerađivačka industrija koja koristi energiju, nekakve velike razlike između proizvodnje keksiju i ne znam, plastike ili papira nema. Ako emitiraš CO2, onda si u igri. Znači, ako govorimo baš o fokusu na industriju, prioritet će naravno imati industrija koja je u sustavu otkupa emisija, sekundarni prioritet imaju svi ostali, bez distinkcije da li se bave proizvodnjom žvaka ili spajalica. Evo, vaša pitanja, ako budete imali još dakle, pitanja ili nejasnoća, možete se javiti na ovaj email koji smo pokazali, dobit ćete i prezentaciju, tako da dodatno pitanja će vam biti naravno i odgovorena. Ja bih svakako vas pozvala da se vidimo opet dakle, u 12 sati i 20 minuta, dakle nekakve pauze, ali da se vidimo opet na nastavku ove radionice. Inovacijski fond koji je isto tako zanimljiv program Europske unije i još jedna šansa zapravo za financiranje vaših projekata. Tako da se nadam da se vidimo u 12:20, a sada bih evo gospođi Grgasović možda prepustila riječ, možda pozdrava za one koji se neće priključiti u 12:20. Pa evo, ja vam se svima zahvaljujem i zahvaljujem se kolegama iz PricewaterhouseCoopersa i Gospodarske komore koji su nam danas pomogli da se ova radionica održi. Znači, sva pitanja sa ove radionice će biti odgovorena na koje nismo usmeno, ali isto tako ako imate pitanja, onda pošaljite na ovaj modernizacijski fond i mi samo pratimo tu mail adresu i to će vam biti odgovoreno i bit će vam dana informacija. Isto tako, ovo nije zadnja u okviru ovog projekta, ali mi ćemo i dalje održavati te radionice kako bi vas detaljno informirali o koracima koje poduzimamo i o dokumentaciji, na primjer, koju trebate podnijeti. Znači, kao što sam rekla, sad sljedeći tjedan taj poziv na kojem molim da dostavite projekte koji su spremni za financiranje u sljedeće 2 godine. Znači, to je indikativna lista koju ćemo poslati u odbor za ulaganje. Paralelno mi radimo na tim programima i mi ćemo te programe poslati komisiji na odobravanje kako bi onda mogli raspisivati te pozive iza toga kad nam ti programi budu odobreni. O tome, naravno, na našim stranicama ćemo objaviti koja vam dokumentacija treba za prijavu na projekte. O tome ćete biti informirani, isto tako kako ćemo koju fazu napraviti vezano za samu provedbu. Naravno, opet ćemo organizirati radionicu da vas informiramo, tako da je to zapravo sad nekakav slijed događaja koji će ići svake godine, a evo u ovom 10-godišnjem razdoblju. I ovom prilikom vam se zahvaljujem na praćenju, aktivnom sudjelovanju i evo, vidimo se onda za oko pola sata na inovacijskom fondu ko će nam se priključiti i zanima ga šta na tom području ima. Hvala lijepo, doviđenja. Hvala svima, lijepi pozdrav. Pozdrav i vidimo se. Svi koji žele ostati uključeni na ovu poveznici na kojoj će biti i inovacijski fond mogu ostati, ne moraju se isključivati. Hvala.